No, znate, ima Hrvatska zemlja u kojoj niko nema pravo na pošteno suđenje ni odvjetnika, pa znate da u Hrvatskoj vladaju samo masa ubojica iz bivšeg rata i kriminalci, pa mislite da uopće postoji pošteno zakonodavstvo u toj zemlji, pa cijela ta Hrvatska je možda ko vojni Izrael, ko zatvor za stanovništvo u kojem nema ni pravde, ni uspjeha, ni sreće, ni ničega. Ni hrvatska vlada ne može tvrditi da u Hrvatskoj vlada pravda ni poštenje, pa niko nema pošteno suđenje. Vladaju ubojice i kriminalci iz cijele Slavonije, Bosne, Srbije, Dalmacije. Hrvatska je zemlja u kojoj niko nema pošteno suđenje, nego vlast vodi diktat u onim zatvorima i to onako nad cijelim stanovništvom. Pa policija i vojska prisilnim hipnozama pokušavaju navesti civile na suradnju. Hrvatska vojska i policija i vojna policija masovnom hipnozom navode civile na suradnju već 13 godina. Po zakonu o poštenom suđenju niko ne smije upotrebljavati hipnozu na suđenju. Nijedna osoba na suđenju ne smije biti hipnotizirana. Alkolindina vojska voli svaki dan opet hipnotizirat stanovništvo i doktori i policajci, pa nek sve hipnotizirano stanovništvo svjedoči. Po zakonu nijedna osoba ne smije biti hipnotizirana na suđenju, niti sudjelovat hipnotizirana u ničem. A ja mislim da cijela hrvatska vojska i policija se drogiraju hipnoticima i onda non stop nešto izvode i svjedoče. I cijelo stanovništvo je pod vojnim hipnozama već 13 godina, jer vojska i doktori i SOA šire hipnotičke utjecaje i non stop doktori rade sa stanovništvom, gdje su već hipnotizirani od glave do pete. Ali po zakonu u Hrvatskoj nema ni poštenih suđenja, vojska i policija bi uporno vodili neke sudove bez odvjetnika, bez dokaza, bez pravnika, bez ništa. Po zakonu je Hrvatska zemlja u kojoj nema ni poštenih suđenja i to za nikog, ni demokracije. Jer u Hrvatskoj ni malodobne osobe nemaju pravo na odvjetnika, jer Kolinda vodi vojne diktature i hrvatski vojni policijski vođe, pa i Mesić i Josipović su istini. Oni nisu nikom izgleda dali pravo na odvjetnika, ni civilima u gradu Poreču, ni Puli, ni Rijeci.